Dobar dan svima, ja sam Mario Perković iz udruge Crveni nosovi klaunovi doktori. Ko ne zna za nas, mi smo izvedbeni umjetnici, znači glumci, glazbenici, iz raznih umjetnosti koje posjećujemo djecu u bolnicama i domove za starije i nemoćne. Misija naše organizacije je pomoću profesionalnog klauniranja, humora i smijeha pomoći ljudima u teškim kriznim situacijama, vratiti osjećaj radosti, sreće i optimizma. Mi smo dio međunarodne organizacije koja se zove Red Noses International. Osim Hrvatske tu su još 9 zemalja. To su Austrija, Češka, Slovačka, Slovenija, Njemačka, Poljska, Litva, Mađarska i Palestina. Naših trenutno 25 klaunova doktora mjesečno posjeti 60, ima redovitih 60 mjesečnih vizita u kojoj su prisutni u 14 bolnica u Hrvatskoj i 5 domova za starije i nemoćne osobe u 7 gradova. To su Vinkovci, Vukovar, Osijek. Tu je tročlana ekipa klaunova doktora, a imamo sad još 2 nova klauna doktora koji ćete upoznati u buduće vrijeme. Osim Vinkovaca, Vukovara i Osijeka posjećujemo bolnice u Zagrebu, Rijeci, Zadru i Splitu. Ovaj program, ova radionica humora u zdravstvu je poseban program klaunova doktora Crvenih noseva koji je namijenjen zdravstvenim djelatnicama i svim onim ljudima koji pomažu drugima u teškim životnim situacijama. Ona predstavlja humor kao jedan od alata u kojem se uspostavlja dobar odnos, odnosno bolji odnos pacijenta i njegovatelja, liječnika, medicinske sestre ili onih koji brinu o drugima, a svojevrsni je team building s tim da ljudi koji pomažu drugima su uvijek usmjereni prema onima kojima pomažu, a ne onima između sebe. Znači kolege nikad nisu okrenuti jedni prema drugima, odnosno rijetke su i oni nemaju pravo na pogrešku. U ovoj radionici oni su okrenuti jedni prema drugima i imaju pravo na pogrešku bez posljedica. Nakon prve radionice koje smo održali u KBC-u Osijek u klinici za pedijatriju 2017. godine, predstojnica poliklinike rekla je da nikad u životu nije vidjela svoje djelatnike sretnije nego što su bili na ovoj radionici. Ono što mogu vam reći šta humor čini, napravit ćemo jednom malom vježbom, tu ću zamoliti naše drage kolegice da mi se pridruže, a vi možete kod kuće ako imate s kim odraditi ovu jednu malu vježbu koja čini razliku onoga što humor čini kad mi dođemo u bolnice i kad vidimo ljude u čekaoni. Kao prvo desnu ruku ćete ispružiti dlan, a lijevu ćete staviti ovako, kažiprst prema dolje. Kolegicu sa lijeve strane molit ću da stavi dlan ovako, a vi ćete staviti svoj kažiprst u moj desni dlan. Kad kažem 3-4 sad, pokušat ćete uhvatiti tuđi prst u vašem dlanu i pokušate izbjeći da vas ne uhvati kolega do vas. Može? 3-4 sad. Vidite, to je ono što humor radi trenutno u situacijama kad smo svi pod stresom. Hvala vam puno. Kao što vidite, humor je i iznenađenje koje nam nosi. Vrste humora. Humor je priznato komunikacijsko sredstvo koji služi za uspostavljanje boljeg odnosa među ljudima, a smijeh kao produkt humora otpušta endorfin koji se naziva još hormon sreće i pomaže da se osoba bolje osjeća i tako utječe na svoju okolinu. Kod humora razlikujemo blagi humor i razigranost koji je najčešći kod male djece i kod beba. To su vam tepanje, osmješivanje se tako kaže. Osmijeh, tepanje kod malo većih beba, tako bi rekao daj 5, škakljanje, tepanje i tako. Dok druge vrste humora su za malo stariju djecu i za odrasle, a to su intelektualni humor, to je pričanje viceva i naš crni humor koji je najrasprostranjeniji pogotovo u zdravstvu. Šta su funkcije humora u zdravstvu?
Pa humor kao prvo smanjuje napetost. Znamo svi kad smo pod nekim stresom, kao sad ja, kad održavam ovu prezentaciju, prestanem disati. I ono što se događa kod humora, taj smijeh, on samo prasne odjedanput zato što smo zaboravili disati. Znači, on nam dopušta da dišemo. Navest ću jedan primjer iz bolnice u kojoj je dječak plako, išao je na neku dijagnostičku pretragu i jako je plako, baš onako nisu ga roditelji mogli smiriti. I ja sam mu dao samo da puše ove balončiće od sapunice, što ga je natjeralo da prodiše. A zatim sam mu vratio moć koja je u bolnici oduzeta i djeci i odraslima, jer tu se gubi dostojanstvo, znači privatnost pogotovo, za malu djecu to je veliki stres, odvajanje od kuće i toga. A moć sam mu tako vratio što sam mu dao da uništava te balončiće. I dijete je momentalno počelo se smijati i nije više plakalo. Kako uvesti humor, kako ga primijeniti u praksi? Način je takav da prvo morate procijeniti situaciju u kojoj se nalazite. Ne možete kad dijete plače, već kad je pod stresom nešto mu izvoditi tamo, jer on vas više ne primjećuje. Znači, to mora biti polagano, morate procijeniti situaciju u kojoj se nalazite, gledat geste njegove obitelji i njega samog, da li je on spreman za neku šalu i to. I u pravom trenutku, to mi zovemo timing, mislim, vrijeme je relativno, ali timing je onaj pravi trenutak koji vam treba i kad žonglirate i kad nešto radite, u pravom trenutku nešto primijeniti kako bi opustilo tu drugu osobu. Zato je najbitnije i biti prisutan u trenutku. Na radionici bi radili neke vježbe koje nam pomažu da budemo prisutni u trenutku. Sad ću vam reći jednu vježbu koju možete raditi svakodnevno na ulici, u učionici, kod kuće. Jedna od tih vježbi je da hodate prostorom i u jednom trenutku zastanete, zažmirite i pitate se, ili vas neko drugi pita koji je kod kuće, koliko ima prozora u toj prostoriji u kojoj se nalazite. Ili koliko ima stolica u toj prostoriji. Ili recimo koja osoba nosi patike, koja osoba nosi cipele i tako slično. Druga vježba je isto, ako vam je dosadno kad šetate ulicom, pogotovo sad kad trebamo biti na svježem zraku, da se fokusirate na jednu boju. Znači idete ulicom i kažem sad ću se fokusirati na plavu boju. I onda vidite plavi auto, vidite plave prozore, vidite plavu jaknu kod nekoga. Pokušajte pa mi recite svoje iskustva. Kako još možemo uvesti naš humor u svakodnevnom radu? Znači, uz pomoć rekvizita. Imamo ovdje male neke rekvizite koje mi klaunovi koristimo. Zašto mi idemo u paru u bolnice? Zašto idemo u paru? Zato što ako nas se dijete boji, naš fokus više nije na djetetu, nego je fokus na partneru. I dijete odmah počne pratiti našu klaunovsku igru i puno je opuštenije i više se ne plaši klauna kao tako jednog bića u bolnici. Ja ću vam pokazati sad neke rekvizite koje možete koristiti i koji su dosta povoljni i možete ih nabaviti svuda. Primjerice, jedan od tih sam već pokazao, to je jednostavno balon od sapunice, pardon. Osim toga, možete ovako od tog balona napraviti neki crveni nos koji je uvijek dobrodošao u doktorskoj ordinaciji. Druga stvar, imate jednu ptičicu koja može svuda stajati. Evo, imate ono što mi koristimo, čarobnu bojanku. I morate složiti priču oko toga. Znači, pitate dijete je li ima neke bojice, naravno ko će imati u bolnici bojice i onda kažete zamisli da crtaš svojim mislima. I onda malo puhnete, a ono nema ništa. Onda kažeš djetetu da se još malo zamisli, da čvrsto misli i kako crta mislima. I onda mu pokažete čaroliju.
I zatim ga pitate, a možeš li ti to obojati? Pa kako kad nemam olovke? Pa onda mu pomognete da uzme malo smeđe boje pa posoli, malo krem boje, malo bijele, malo crvene i da vidimo onda, nema ništa. I onda mu kažete, pa joj, zaboravio sam, pa ja to trebam promiješati. I onda uzmete pa malo miješate, puhnete i obojali ste slikovnicu. Tako. Osim toga, ono što najjednostavnije možete koristiti neke smiješne kape, ovo je moja kapa kao klauna. Ili, mi ovdje imamo, oni su jako lagani, jako meki i svi ih vole zato što su šareni. Naše marame za žongliranje. Ako su vam preskupe, možete uzeti obične plastične vrećice i reciklirati ih u marame za žongliranje. A tu su i naši, pomagači. To je naš Gicko, kojega djeca obožavaju. I naša koka. Njih možete nabaviti u prodavaonicama za kućne ljubimce. Dakle, humor je dobar kao komunikacijsko sredstvo, jedan je od alata za uspostavljanje boljeg odnosa pacijenta i njegovatelja. Evo imamo još neke rekvizite koje možete koristiti. Hvala. Ovo smo trebali. Dobro. Imamo tu i neki mali mozak. Da, tjedan mozga. Dakle, možete uzeti stetoskop i pitati dijete da mu čitate misli. Stavite mu tu kao, kako ti voliš svoju mamu, wow, bravo. To je jedan od načina. Ovo mi kao klaunovi zovemo čarovne moći. Koristimo ove trikove, mađioničarske trikove, kad dijete prima infuziju i kažemo da je on dobio čarobne moći od kojih može stvarati nosiće iz balona od sapunice. Ova danas jako potrebna stvar. Nekad smo se igrali s njom, a sad možete slobodno je staviti na glavu kao kapicu. Možete nacrtati tu brkove ili neko zubalo. Tako da je možete koristiti na razne načine. Da imamo fizičku radionicu, mogli bi ko ima više ideja sa ovim vašim svakodnevnim priborom za rad. Dakle, još jedanput ponavljam, humor ne može izliječiti čovjeka, ali može poboljšati njegovo opće stanje i može poboljšati stanje njegove okoline. Ono gdje je humor neprikladan je kad se mijenja stanje bolesnika, znači kad je tu strah, tuga, bol, ljutnja, ili kad je sarkazam u pitanju morate biti jako oprezni jer to je indikator nezadovoljstva i nemoći, a pogotovo se javi kod starijih osoba. Još jedanput pozivam vas da koristite humor u zdravstvu. Nadam se da ćemo se vidjeti na fizičkoj radionici gdje ćemo još puno više toga napraviti. Čujemo se i sretno.